2003. Glazbu i njena načela tijekom povijesti često se smatralo nekom vrstom odraza unutarnje harmonije svemira. Zato su se i glazba i filozofija često dodirivali i rado družili. To niti danas ne prestaje, čega je zorni primjer glazbenik Antun Toni Blažinović, koji se već godinama bavi geometrizacijom glazbe. Rezultat tog rada je glazbena mjera izvedena iz geometrijskog lika, u ovom slučaju trokuta, nazvana triangle metar ili trokut metar. S njome je 2004. godine započela glazbeno-geometrijska epopeja, a pretvaranjem stranica raznih trokuta u kružnicu te njenim oživotvorenjem kroz instrument zvan instrument krug, postalo je jasno i to da priroda obožava iracionalne brojeve. Pomoću instrument kruga, odnosno geometrizacijom glazbe, došlo se do sasvim neuobičajene mjere koja je nazvana nota trajanja korijena broja, odnosno riječ je o noti čije se trajanje ne može izraziti punim brojem, već korijenom. Temelj geometrizacije glazbenih mjera i nota, što je potpuno suprotno današnjoj praksi aritmetizacije glazbe, Antun Toni Blažinović potražio je kod starogrčkih filozofa, ali i suvremenika, a sve što je skupio odlučio je predstaviti. Sonic Circuits u organizaciji Foruma američkih skladatelja, njegova sklada Elements svrstana je među najuspješnije u području elektroničke glazbe za 2000. godinu. Onda se dogodila 2003. Otkrivena je veza geometrije i skladbe temeljnih na geometrije i tada se otvori jedan novi list u životu. Evo tog lista ćemo večeras krenuti. Dobro večer. Dobro večer. Pa eto, danas je već rečeno da je današnja tema vezana uz glazbu i geometriju, zapravo uz vezu glazbe i geometrije. Pa kako je ta pričica počela, o kakvoj vezi uopće pričamo, o čemu se tu radi? Kasnije ćemo vidjeti i primjere uživo, ali za početak malo ono, opisa bi dobro došlo. Dakle, ta priča je počela u 2003. godine. S tim da ja sam se, znači, profesionalno počeo baviti glazbom u 90-ima. Tada sam imao fazu bendova, znači ti bendovi više nisu aktivni koje si nabrojao, to su bivši bendovi. I pred kraj 90-ih sam počeo skladati i glazbu za kazalište. I znači ova veza mene i geometrije i glazbe je u stvari počela kroz moj san. Naime, jedne večeri, jednog jutra sam se sjetio svog sna gdje sam zapamtio sam kao gibanje po jednom trokutu i čula sam kao da je neka glazba, ja se ne sjećam kakva je bila glazba, ali to je prostorno-vremensko gibanje koje je bilo, sam doživio tako da sam to zapisao i da bi se to moglo upotrijebiti, znači, u glazbi, ali u glazbi kao dimenzija jednako trajanje. Uh-huh. Znači, da tu glazbu... zapisao sam to da bi radio glazbu u glazbenoj mjeri na bazi tog trokuta, jer ja sam sanjao kao trokutni oblik. Uh-huh. I to je neko vrijeme stajalo, ja sam zapisao taj san i to je stajalo neko vrijeme u ladici i razmišljao sam o tome. I onda sam, sjeo sam za računalo i počeo sam programirati, znači, mjeru koja je bazirana na dimenzijama trokuta. Ali jedna stvar je mi se nametnula kao ono konceptualno da bi to bio pravokutni trokut, neobičan trokut, jer kod pravokutnih trokuta, znači, imamo samo jednu vrstu trokuta gdje je hipotenuza cijeli broj. To je trokut sa dimenzijama 3, 4, 5. Uh-huh. I kod tog trokuta, evo, možemo vidjeti na ilustraciji, ako će biti prikazana, znači, kod tog trokuta se glazbena mjera trokuta, glazbena mjera može svirati vrlo jednostavno, zato što gdje se svrstava ta glazbena mjera? Ona se svrstava u horizontalni polimetar gdje
Znači, mjere slijede jedna za drugom. Znači, u ovom slučaju trokuta, pravokutnog trokuta sa dimenzijama 3, 4, 5 ide tročetvrtinska mjera, 4 četvrtinska, 5 četvrtinska. I to ide u jednu repeticiju. Ne? Naime, kada je čovjek prvi puta htio zapisati glazbu, on je morao upotrijebiti dvodimenzionalnu strukturu gdje bi sa nekim grafičkim pismom zapisao glazbu i svatko sa znanjem tog jezika. Tog zapisa, svatko sa znanjem koji to zna pročitati, mogao je to odsvirati, otpjevati i tako. Ako se ide obratnim, obrnuto ako se gleda, onda bi svaki dvodimenzionalni zapis, pa i trodimenzionalni, znači bilo da se radi o geometrijskom liku ili geometrijskom tijelu, u ovom slučaju bio geometrijski lik trokut, svatko bi mogao pročitati iz njegovih dimenzija isto tu mjeru u odnosu dimenzija jednako trajanje. Jer recimo svaka stranica trokuta je u stvari, ja sam to odredio da je kao jedan takt. I znači dimenzije tog trokuta one određuju broj dobi u taktu. Recimo za ovo što sam rekao da za taj trokut 3, 4, 5 je vrlo jednostavno i to manje više svi glazbenici i sviraju. Znači kad je prirodni, odnosno cijeli broj. Evo ja ću sad odsvirati, sad ne znam koliko će ovo zvoniti. Neka ovdje, zvoni. Ali ću odsvirati tu mjeru, znači tog pravokutnog trokuta sa pravilnim punim brojima. 3, 4, 5 dobi. Da, to bi bilo ovako. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Unapređena makedonska glazba, mogli bismo reći. U svakom slučaju, ono što se... 528 Hz. Neka se ljudi liječe. Ne? U svakom slučaju... Ono što je novost i što je u stvari dovelo do instrumenta koji se zove trokutometar, trianglemetar, o čemu ste i pisali u časopisima koji se bave teorijom glazbe, jest to što je ono što je novo zapravo kada se ide slijedom mjera koje više nisu puni brojevi. Jer naravno u trokutu 3, 4, 5 sve su cijeli brojevi, ali u nekim drugim mjerama trokuta više se ne može čovjek osloniti na tu komociju. Ali prije nego što nastavimo te brojke, vratimo se malo na ovaj opće zanimljiv početak gdje se mjera pojavila kroz san. Vidio sam da se kasnije se potražili u filozofiji i u područjima metafizike tog tipa, s obzirom da se tu puno uvijek razmišljalo o brojevima, cjelovitosti i tako dalje. Pa su se tu pojavili druga otkrića vezana uz snove. Jeste li se nakon takvog događaja nekako pozabavili tom temom? Pa je. Mislim, u ovoj cijeloj priči, znači geometrije glazbe, glazbenih mjera, koju ja promoviram, ja bih htio citirati Edmunda Husserla, koji je rekao ne nastojim izvoditi da bih poučavao, nego želim opisati kako ja te stvari vidim i kako to osjećam. I ne zahtijevam ništa drugo nego da imam slobodu pričati po svom najboljem znanju u prvom redu samom sebi, a zatim i drugima. Znači, ja ovdje ništa ne tvrdim. Svako može imati pogled. Evo, ovu točku jednako koju ja dodirnem, drugi pogled iz te pozicije možeš imati ti ili ja. Znači, to je jedan moj pogled na te glazbene mjere koji mi se, znači, on se nastaje u tom snu. Jer ima dobra jedna misao Heraklita. On je rekao da su i radnici, da su i ljudi koji spavaju jednako vrijedni radnici i pomagači pri događajima u svemiru. Pa to je glazba za naše uši. Da, mislim... Spavaš, a radiš. To je ono, odakle je ta misao došla, kako je došla... Da li... Pa i formula benzena, Mendeljev sustav i tako, mnoge druge stvari se... Njihovi otkrivači su tvrdili da su im se ukazale u snu. Vratimo se mi malo više, malo natrag, dakle, ovom principu koji je danas vezan uz vezu glazbe i geometrije. Znači, mi možemo brojati aritmetički glazbu, 3, 4, 5 ili svaki takt može biti druga mjera u povijesti glazbe, sva što se koristilo. Ali također možemo na ovaj inovativan način glazbu mjeriti geometrijom. Pa kada se to
ta aritmetizacija geometrije se počela događati još u vrijeme Pitagore i slično. I u to vrijeme bilo je puno raspravljanja o cjelovitosti, necjelovitosti i naravno načela glazbe, harmonija i slično. Pa vratite nas u to vrijeme Pitagore i tih drugih aritmetičara, geometara, kako su oni razmišljali? Ja ću sad povezati ovo, znači kako sam ja programirao. Programirao prvo glazbenu mjeru trokuta, jer desile su te dvije stvari. Prvo je 2/4 glazbena mjera trokuta, a poslije toga je bila ono što se nazvao nota trajanja korijena broja. Nota korijena broja. Znači, ja sam, ali to nisam u tom momentu znao, nego sam to tek čitajući poslije, znači, antičku filozofiju, starogričku filozofiju, sam to onda jednu jako dobru paralelu tu uspostavio. Znači, ja ću se vratiti na Pitagoru i na njegovog učenika Hipasa, ali ću reći, znači, ja kad sam programirao glazbenu mjeru trokuta, ja sam to radio aritmetički. Znači, sjeo sam za svoj sekvencer, otvorio sam, znači, program i počeo sam programirati. Prije toga sam izračunao. Znači, prva koju sam je bila, znači, išao sam horizontalni polimetar 3/4, 4/4, 5/4. A sad, recimo, došao sam do jednog trokuta. Ja sam, znači, kada sam skladao tu glazbu, išao sam, znači, svakoj skladbi sam dao ime tog trokuta koji ima tu glazbenu mjeru. I znači, bio je trokut triangle 1, 1, korijen iz 2, triangle 2, 2, korijen iz 8, i triangle 3, 3, korijen iz 18. I taj je vrlo zanimljiv, zato što sam ja kod njega uspio doći sa, znači, kad se programira u računalu, možeš usitniti tu notu, ja to pod navodnicima usitniti, znači, ti možeš ići i dalje od 64-inka, 128-inka, 512-inka, 1024-inka. I tu sam izračunao da bi mi odstupanje bilo što manje. Znači, što manje. A kod ovog sam došao da sam postavio horizontalni polimetar 3/4, 3/4 i 17/16 mjera. Izbrojite to. I tu je bilo tek odstupanje u odnosu, znači, korijen iz 18, tek na tisućinki doba, što ja pretpostavljam je i manje nego kod dirigiranja u živo glazbe. Dok kod note korijena broja, to se desilo fizički. Znači, desilo se kao po nekom zakonu prirode. I poslije ću opisati kakav je taj instrument krug. Ali ovo, znači, kada sam čitao o Pitagori i njegovom, tom njegovom pitagorejskom redu, vrlo je zanimljiva jedna priča o Hipasu iz Metaponta. Hipas iz Metaponta je bio, znači, Pitagorin učenik i suvremenik. Taj Metapont, to je gradić na jugu Italije, na dnu one čizme, negdje između vrha čizme i pete, tamo ono. Gdje se skuplja blato. Uglavnom, znači, to su bile starogričke kolonije koje su tamo bile. Inače, pitagorejski red je imao te sve neke svoje rituale koje su se morali držati i sve. Imali su i to i tajne. Međutim, za Hipasa se pretpostavlja da je on odao svijetu tajnu iracionalnog broja. Pretpostavlja se da je odao tajnu trokuta 1, 1, drugi korijen iz 2. Znači, i zašto je to bila katastrofa? Inače, se pretpostavlja, ima još jedna druga pretpostavka, da je odao tajnu konstrukcije dodekaedra, znači geometrijskog tijela, koje je sastavljeno od 12 pravilnih peterokuta. Poslije ću se vratiti na ovaj, jer se i u prirodi može slični, ovaj, znači, ne znam da li kamera može uhvatiti. I u prirodi se isto mogu naći forme od tih 12 peterokuta. Znači, to je mineral pirit. Hipas je naljutio Pitagorejce. To je katastrofa bila za Pitagorejce, zato što su Pitagorejci do tad geometriju pokušavali aritmetizirati. Odnosno, pokušavali su pokazati i sve objasniti, znači, preko prirodnih ili cijelih brojeva. Cijela njihova filozofija se bazirala
na tome da sve stvari i mogu objasniti cijelim brojevima. Znači, Hipas kada je odao tu tajnu, on je izazvao... A tajna je bila korijen iz nečega. Da, znači tajnu iracionalnog broja, nesumjerljivost. Uh-huh. Ne? Kada je on to odao tu tajnu, on je izazvao gnjev cijele pitagorejske zajednice i morao pobjeći. On je morao pobjeći i toliko su bili ljuti na njega da su čak podigli kameni nadgrobni spomenik sa Hipasovim imenom, što je značilo tko god ga prvi ulovi ili dostigne, grob je već spreman, ima ga pravo smaknuti. I nakon nekog vremena su se čule glasine da ga je stvarno neko od njih sustigao i da su ga bacili na pučini mora i da se utopio. Evo, to bi bilo ono ukratko što se tiče Hipasa i znači Platon je čak u nekim svojim spisima navodio da je to tajna neizreciva, znači taj iracionalni broj, i bio je jako zabrinut zbog toga što napisao da se stidi Grka što nisu svjesni velikog problema nesumjerljivih brojeva. Znači, ovdje sad pričamo, da pojednostavimo ovako za laike, ulazak u glazbu iracionalnih brojeva, odnosno onih koji su proizašli iz geometrije. Jer do sada se glazba uvijek, kao što smo vidjeli, brojala. Da li to 17, 16, 5, 7, 4, uvijek možeš izbrojati na prste ako imaš udarac, on će uvijek trajati koliko će trajati. No, to brojanje, moglo bi se reći, po geometriji je nekako i točnije, jer ta geometrija je u stvari opis prirode same. Iz geometrije proizlaze ti čudni korijeni i sve to što je tako ljutilo Pitagorejce. Kako se, znači, ako se sad vratimo na pitanje oblika, na koji način onda ispada da oblici zapravo daju, pa možemo slobodno pjesnički reći, ritam stvarima, s obzirom da ovdje pričamo o glazbi. Kako se dogodilo da je taj trokut je postao krug, krug je postao trokut, i što se onda sada dogodilo nakon što se, eto, iz geometrije izvukla mjera, pa se onda malo kasnije napravi instrument krug i slično. Da, to znači može biti vezano uz jedan silogizam, znači koji sam bio napisao u članku koji je objavljen u časopisu Hrvatskog društva glazbenih teoretičara. Znači, taj silogizam je glasio: trokut je krug, krug je trokut, sve je jedno, sve jedno je. Spinoza je rekao da se u prirodi ne dešava ništa što bi moglo da joj se uračuna u nedostatak. Jer priroda je uvijek ista i znači svugdje i na svakom mjestu je ista i njezini zakoni su, znači, oni koji su istiniti. Ja sam naime razmišljao o tome kako napraviti nešto što bi bilo, znači, bliže prirodi. Tamo sam, znači, aritmetizirao te glazbene mjere i onaj, znači, mjerio, računao, znači, brojkama. Godinu dana nakon glazbene mjere trokuta ja sam napravio instrument krug. On je dobio to ime po svom obliku. Znači, postoji zapis da su oblici dobra polazna točka za davanje imena stvarima. Isto tako, ime je dobro ukoliko razjašnjava narav te iste same stvari. Ne? I što sam ja napravio? Ja sam napravio, znači, instrument krug koji je, znači, bio kružnog oblika. Poslije sam isto čitajući te filozofske tekstove pronašao zašto se kružni oblik, sferoidni oblik, smatra za najsavršeniji oblik. Smatra se, između ostalog, i zbog toga
što je znači sferoidna tijela i kružna tijela, oni ne zahtijevaju nikakav dodatni prostor da bi ostvarili gibanje. Oni se mogu ostvariti gibanje unutar svojih dimenzija. Unutar svojih dimenzija. A kako, znači, kako sam napravio instrument krug? Znači, ja sam izmjerio opseg trokuta. Uzeo sam baš primjer ovaj jedan, jedan, drugi koren iz dva. I opseg tog trokuta je bio opseg kruga, tog instrument kruga. I duljine lukova su bile jednake duljinama stranica ovog trokuta. Znači, dobio sam lukove u omjeru 1, 1, drugi korijen iz 2. Jednako ili približno jednako. Uh-huh. Jer to, kad bi ja sad rekao da je to ono, to se možemo tome vratiti poslije. Uh-huh. Jer je bilo pitanje o tome koliko su to, točne te dimenzije. Uglavnom, na te lukove sam stavio klinove i pri jednakoj rotaciji su se proizvodili zvukovi koji su se mogli definirati, znači zamislimo da je bila znači jedan, jedan, drugi korijen iz dva, to preinačimo, to se može isto vidjeti. Pri jednakoj rotaciji imamo, proizvodi se ton četvrtinka, uh-huh, četvrtinka puta drugi korijen iz dva. I znači, tako sam dobio zvuk koji bi imao to trajanje, za koji sam poslije ja i smislio grafički znak. To je ovo, znači ovaj grafički znak, uh-huh, koji označava to trajanje zvuka u odnosu, znači, 1-1. Nakon njih je dolazio drugi korijen iz dva. Čak sam postigao to da kad imamo ono 1-1, da taj 1-1 traje jednu sekundu, onda sam dobio onaj 1,414, uh-huh, aritmetički to trajanje koje bi bilo kao drugi korijen iz dva. Uh-huh. U svakom slučaju zanimljivo je gledati kako takav ritam kao nekako malo preskače, mogli bi se reći, na neki čudan način. To može podsjetiti na festivale glazbenih, recimo afričkih bubnjara, Gnava festival i možda i drugi neki, koji se zbivaju u Sjevernoj Africi, gdje gomile bubnjara dolaze svirati afričkih, pod njih 5, 10, 20. I ti njihovi ritmovi, kad ih slušate ovako, uvijek se čini da su na rubu raspada, ali se nikad ne raspadne u stvari, nego na neki čudan način preskaču pomalo kao ovaj čudni ritam gdje se nešto dogodi, a ne možeš si pomoći, jer je najkompliciraniji makedonski ritam, nekako ga možeš izbrojati. Ovdje je to nešto drugo. U svakom slučaju, ovdje se zapravo radi o tome da sudaranje proizvodi zvuk i da je duljinu trajanja u stvari odredila geometrija. Ta nota bi grafički dakle izgledala kao nota s korijenom i tu se zapravo i dolazimo do pitanja možemo li mi uopće i konstruirati nešto što bi bilo toliko savršeno i pravilno da bi dobivali zapravo stvarno realnu geometrijsku glazbenu mjeru. I sami ste rekli da ona uvijek približna, ali koja su naše ograničenja da uopće izvučimo onaj točno pravi broj? Da, prilikom prezentacije je bilo pitanja da li su dimenzije tog kruga apsolutno točne u neki milimetar, mikrometar, nanometar, ne znam, neku standardiziranu. Je svima odjedno bilo stalo da ta mjera korijen iz dva ne bude promašena kada već ovdje. Ali ja bi znači našao odgovor u Platonovim riječima, znači da naš um shvaća, znači oblici su ono čemu ljudi su uvijek nastojali težiti, mada nikad nisu uspjeli doći do njegovog savršenstva, da ga izvedu baš da bude taj model savršen, jer je to više istina inteligibilnog svijeta nego li osjetnog. Ono što je bitno kod toga, znači tu je trajanje odredila geometrija. Ja sam puno puta
znao reći da u ovom slučaju brojim po geometriji. Uh-huh. Što znači da inače brojanje je prvi pojam onog brojanja, to prema nekim predajama da je brojanje uopće nastalo gibanjem sferoidnih kozmičkih tijela i tad su se izmjenjivali dan i noć, znači sferoidna kozmička tijela gdje se izmjenjivao i taj pojam brojanja, izmjena dana i noći je dalo uopće kao tu prva ideja brojanja, imao se šta za brojati. Prva ideja brojanja, da. Uh-huh. Isto tako geometri kad su u ta davna vremena raspravljali o oblicima, oni su znači koristili modele i crteže ili ono što su izradili te oblike, više da bi mogli o njima pričati, iako nisu o njima razmišljali, nego su razmišljali o onome što se može dohvatiti samo umom. Jer je taj, već sam rekao, svaki taj oblik je savršen i on je jedan jedini jedinstven. Uh-huh. Spomenuli ste vezu između ovog dodekaedra, znači 12 stranica sa peterokutima i ovih malih dodekaedarčića iz prirode, evo konkretno ovo mineral pirit. Koja je uloga ovog oblika? Zbog čega ste donijeli i model i eto jedan model pravi zapravo iz prirode? Pa evo, donio sam ovo iz prirode, već sam spomenuo Hipasa. Znači, bilo su dvije pretpostavke da je on otkrio znači, drugi korijen iz dva ili da je otkrio konstrukciju ovog dodekaedra. Znači, u ta davna vremena je isto moglo doći kada je čovjek pronašao ovu prirodi u nekom nalazištu, koji znači isto, ovo ima približan oblik dodekaedra, znači tih 12 ploha koje imaju su obeđene sa pet stranica. Znači da je i to moglo dati ideju u tom nekom fizičkom svijetu kako su ljudi dolazili do ideja, mada je dodekaeder je jedan od pet Platonovih tijela, ne, koje su. Ovo sam donio čisto iz jedne, čisto mi se učinilo zanimljivo, znači da postoje ti minerali koji isto tako. Drugim riječima, da na neki čudan način se geometrija izražava upravo i kroz prirodu na ovaj neki način koji bismo pripisali umovanju, abstrakcija. Da, to je u stvari zbog tog sam donio najviše da meni je ovo fascinantno bilo zato što je tako velik. Mislim, drugo je kad su kristalizirati dok je to min, ali ovo je dosta veliko. Uh-huh. Mislim, ovo je kao da se isti oblik preslikava na raznim skalama veličine. Dobro, vratimo se sad mi glazbeno mjeri trokuta, odnosno do sad smo već prošli kroz instrument krug. Kada pričamo o toj glazbenoj mjeri, osim ovako eksperimentalno za potrebe časopisa za glazbenu teoriju i slično, je li zaživio i u praksi, bili su neki albumi, bili su neki nastupi, kako je išla ta životna priča, te glazbene mjere, iracionalne, kroz albume, kroz izvođenja, gdje je glazba koja je zapravo nastala na temelju nje? Pa evo, mogu reći da je glazba, znači ono konkretno što je, je bilo, znači prvo što sam ja sam 2004. napravio znači album koji se zvao Triangle Meter Futurizija 2. 2003. sam već imao jedan album koji se zvao Futurizija, on je bio u neki način uvod u ovo sve. Na tom albumu su bile većinom mjere izvan četiri četvrtinske mjere, ne? Imao sam i tu jednu skladbu koju sam nazvao Close to Pitagora. Mada da sam u tom momentu znao što je Pitagora napravio Hipasu. Što je Hipasu napravio, vjerovatno nikad možda ne bi nazvao, Close to Hipas, blizu Hipasa. Uh-huh. Znači, prva konkretna je bila objava tog albuma Triangle Meter Futurizija 2, koju sam promovirao u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici 2004. Naime, moram još jednu stvar spomenuti. Kada sam napravio glazbenu mjeru trokuta,
Jedan od prvih ljudi kojima sam se bio obratio bio je profesor Nikša Gligo, kojima sam znači ispričao sve o kako sam napravio tu glazbenu mjeru trokuta da pripada tom horizontalnom polimetru. I znači sve to sam opisao i on je napisao predgovor toj knjižici Trianglometer Futurizija 2. Jako sam mu zahvalan na tome. Bio je prisutan i kada je 2005. bila, znači kada sam prvi put javno prezentirao notu korijena broja u Zagrebačkom kazalištu mladih. Evo i nedavno je isto bio kada je bilo 15 godina, obilježeno 15 godina glazbene mjere trokuta koja je bila obilježena ponovo u nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici na odjelu muzikalija. Znači, to je bila prva konkretna, taj moj album. Već sam rekao da sam tamo, cijeli album je bio podređen znači tom trokutu, tako se zvao i svaka skladba je nosila to svoje ime sa dimenzijama trokuta. To se može reći da je odjednom glazbena mjera postala skladateljska tehnika? Pa je, postala, ja tu skladateljsku tehniku volio bi recimo ova ekipa koja se bavi umjetnom inteligencijom i koja može to uprogramirati, da bi možda bilo bi zanimljivo da ja dam neke gabarite skladanja u toj glazbenoj mjeri trokuta, odnosno geometrijskoj glazbenim mjerama, da on to ubaci ili isprogramira, da mu te naznake, ono, ne znam, ono, yes, no, mm-hmm. Tu može proći, tu ne može proći, da on to isprogramira, znači sve onako kako je zamišljena ta glazbena mjera. Pa da čujemo što, što je kompjuteru na duši. Što bi umjetna inteligencija, jer sad u zadnje vrijeme dosta se i ta umjetna inteligencija koristi u skladanju, znači ti njoj ubaciš parametre i onda on nakon nekog vremena može doći do... Da, za ove džinglove i takve stvari koje... Do dosta dobrih rezultata. Mada tu fali vjerovatno ono što se zove duša i što se zove emocija. Jer emocija je ono što ti govori da li negdje ispravno ideš ili ne. Emocija ti je onaj prvi impuls da... Znači, ono kad nešto radiš protiv svoje emocije, onda treba to odmah baciti. Dobro, stranu. Glazbeni džinglovi nisu baš primjer glazbe koja se radi zbog emocija. Ja ne znam kako radi glazbeni džinglovi. Pa mora biti nekako namijenjeno. Da. Ono. A misliš ono kao kad se radi konfekcijska glazba? Pa mora biti, ima svoje zadatosti, privući pažnju, toliko trajati, ovisno o uzrastu, ciljenoj skupini. Da. To ima više parametara nego što... Pa postoji parametri kada hoćeš isfurati hit u glazbi. Neko je to izračuno, ne znam, ima 144 točke koje se moraš držati. Kakav je početak stvari, kad dolazi... koliko onaj uvod traje, kad glavni refren, koliko glavna dionica, gdje neki solo instrument dođe, gdje su neki pikovi, gdje su one ponove repeticije, kad se korus 1, korus 2... I sad još samo moraš nešto smisliti, jer je malo problem. I onda problem. Koliko je trajanje, poželjno, ne? I to je već vjerovatno korporativna glazba. Ima to dosta dobro razrađeno, mislim. Možda ubaca stvar već u neki program, gdje onda kaže, ha, čuj, odskače malo do ovih točaka, možda neće biti baš hit. Ne? Da. I tako, ali evo, vratimo se konkretne primjene moje ove glazbe. Konkretna primjena je bila, do sad su rađene tri kazališne, pa dobro, jedna je bila plesno kazališna predstava, znači tri kazališne predstave za koje je korištena glazba u glazbenoj mjeri trokuta. Prva je bila u ZKM-u, koja se zvala Trokuti. To je bilo u suradnji sa kazališnom radionicom Gustl. Tu sam bio i ja nastupio i zajedno sa svojim bubnjarem iz grupe Only Bass and Drum, Borisom Beštakom, za kog sam zaboravio reći da u 2004. Kada je bila prva javna prezentacija, nakon presice, par dana je bila u foajeu Nacionalne sveučilišne knjižnice, mi smo uživo izvodili, uz matricu, znači to je bila forma live acta. I to je bilo uz ove nesumjerljive veličine. Znači, bila je ta, izveli jesmo ovu 3-4-5, to je ono kao... Ziherica, kako bi se rekli. Ali bila je, izveli smo i ovu, znači, u formi live acta, gdje se preko elektronske matrice mi smo svirali, znači, svirali smo, baš je bio triangle 1, 1, drugi korijen iz 2.
Tu je sa mnom svirao Boris Beštak i to je u stvari bila prva javna izvedba gdje je kao jedan band ili više ljudi to odsviralo. Recimo ja sam sad solo svirao. Sa vremenom tako to bude, da. Bendovi su sve manje. Evo, prije nego što se sad vratimo na kazališne predstave, kad smo već kod izvedbe uživo, mislim, moramo se posjetiti tih tehnološki zaostalih vremena kamenog doba 2003-2004. kad ljudi nisu imali HD na svakom telefonskom uređaju, ali ćemo ipak eto pogledati, kad ste već spomenuli kako ste svirali sami sa sobom, to vam se već i dogodilo jednom. Bilo je to u tvornici, evo nekoliko sekundi vaše izvedbe, u ovom slučaju Only Bass, sa kompjuterima, na zapravo glazbu temeljenu na skladbi, na geometrijski postavljenim brojanjima. Tako je to bilo na Bini, sa nešto više kose, nešto manje godina i sa basom u rukama. Vratimo se mi natrag kazalištu. S obzirom da kazalište, pogotovo s obzirom da je riječ o plesnim predstavama, zahtjeva koreografiju, pa mogu si pomisliti pred kakav izazov je plesače stavljala mjera sa korijenom iz dva ili možda nekim još i gorim. Kakva su bila ta iskustva, na koji način je glazba geometrijska, u stvari geometrijski mjerna, bila ugrađena u te predstave? Kako su se ljudi s time nosili? Pa evo, znači, već sam spomenuo, sad sam spomenuo ovu predstavu Trokuti, a druga po redu predstava je bila plesna predstava Identitet dodira ili Ritam matematike, koju je režirao, koreografirao Gregor Luštek u izvedbi studija za suvremeni ples. I pa oni su se dosta dobro sa tim nosili. Naime, što je meni bila nešto što me ohrabrilo da bi to moglo ići, je bilo moje iskustvo u nekim predstavama gdje je bilo i 30-40 ljudi na pozornici, gdje sam koristio recimo 9-osminsku mjeru. I znači, od njih 40 u prvo, drugo puštanje, kad je koreograf njima to išao objasniti što i kako, odmah je bilo puno tog raspadanja, znači. Ali nakon nekog vremena, znači, taj ritam uđe u uho. Znači, on kao da uđe neku podsvijest. Pred kraj, znači, tih proba, možda je uvijek ovih još njih troje, četvero su i dalje ispadali, ne? Ali većina njih je ušla. Znači ja pričam o ovoj, što bi rekao, još uvijek racionalno, znači o prirodnoj, po prirodnim brojevima mjeri 9-osminskoj. Znači, to mi je bilo ohrabrenje da bi se i to moglo. Ova plesna predstava, po meni je to bilo dosta dobro prošlo i okej to bilo, mislim. A treća predstava u kojoj je bila korištena glazbena mjera Trokuta je bila Bife Titanic, režirao je Branko Brezovec. I tu je bilo dosta tih zanimljivih momenata. Recimo, čak i ta dio scenografije, odnosno publika je čak sjedila na jednom kružnom podiju. Taj kružni podij je išao po tračnicama i to se okretalo. Sve to tako bilo ono i neke scene su baš onako, dobro su, gdje je bila jedna scena, dosta se to išlo onako, dosta mistično se išlo u to i taj baš je bio jedan dosta dubok bubanj, gdje je bio, opet se vraćao na jedan, u glazbenoj mjeri 1-1
drugi korijen iz dva. I to je baš onako dosta i sa tim svjetljama. Ta scena onako se i mene dojmila, vjerojatno i publiku. Imate li nekih ovako spoznaja da je negdje netko drugi na svijetu imao isti interes za tu temu ili možda se naslonio na nešto što ste vi već tu radili? Da li ta geometrijska mjera glazbena nekako dobila i svoj neki život neovisni? Pa za geometrijsku mjeru ne znam. Mislim, ja jesam, najviše sam puno pretraživao kada je to tek bila novost. Prvi put sam objavio, znači preko tu vijest sam objavio, prvi put je objavljeno preko Hine i Austrija Press Agentur je objavila preko one OTS službe. Znači, cijel taj opis mjere i to. I tražio sam preko interneta. Ja nisam bio našao da se neko... Znači, ja u principu, ja ovdje smatram da sam dosta duboko i usko specijalizirano ušao u to. Sad, što je mene vodilo u tome? Ono, već sam rekao, postoji jedna stvar koju je Teodor Adorno rekao, da postoji, znači, glazba već u svom materijalu i u svom načinu skladanja. Ona otkriva proturječnosti društva u kojemu se, sve proturječnosti društva u kojemu se rađa, ne? I to je stvarno bilo jače od mene. Mene je ta jedna emocija stalno furala da se ta glazbena mjera trokuta i dalje razvija i da ima taj neki svoj život. I stalno su dolazili neki novi momenti i imao sam osjećaj da se pojavljivali baš u pravom momentu kada je to trebalo. Također Konfucije je rekao, ako želiš doznati kako se nekom državom upravlja, poslušaj njezinu glazbu. Mislim, kod Adorna se isto, on je isto spominjao, znači, ako skladatelj želi doći do prave istine, on se mora, znači, slušati diktat same stvari. Taj pojam same stvari on često spominje, jer sama stvar koja dolazi iz materijala i stanja tehnike toga doba. Jer skladati se može iz mnogo motiva. Ti možeš skladati, znači, iz nekih socioloških, političkih motiva ili umjetnik može to umjetničko djelo isfuravati iz tih motiva, znači socioloških, da ukažeš na neke nepravde ili pravde u društvu. Možeš skladati iz emocionalnih, da pokažeš svijetu kako se osjećaš. Možeš skladati iz nekih merkantilističkih, trgovačkih razloga gdje hoćeš zaraditi novce, ne? Ili možeš skladati tako da zakompliciraš bubnjaru život. Da, kao da, što je vaš slučaj. To je, da. Jer i kod Stockhausena je bio slučaj da sve njegove, kod njega je bilo, to je spominjeno, bilo da je kao nužno, da je živi izvođač kao nužno zlo, necessary evil, nužno zlo, jer kod tih mjera koje su, znači, koje imaju to neke dodane vrijednosti i to sve, to je vrlo teško se izvođaču ufurati. Ali već sam rekao, ona repeticija mi je dala hrabrosti da se uđe u to. I ja bih se samo vratio na taj diktat same stvari. Znači, diktat same stvari je ono, znači, što izlazi iz samog skladatelja, koji se na taj način, on nju mora isfurati sebe, ona mora izići iz tebe, bez obzira da li društvo ima potrebe za takvom vrstom glazbe ili ne. Znači, sama stvar je... Razlog. Razlog i da bi se bit glazbe i dalje razvijala, bitno je razvijati tu samu stvar, bez obzira na potrebe društva ili ne. Znači, to je bilo jače od mene. Ja bih rekao sada ovako, za kraj, da kad se filozofski pogleda, ovdje se filozofija i glazba stalno isprepliću, zapravo pričamo o prirodnim zakonima u odnosu na normativne, s obzirom da su ovi brojački bi bili aritmetički normativni, a ovi koji izlaze iz samih oblika bi bili ti prirodni, što znači da zapravo imamo mi dosta tih propisa kojih i nismo svjesni.
Da, prirodni zakoni opisuju ono što se u prirodi zaista potvrđuje ili ne potvrđuje. Znači, ukoliko se potvrđuje, znači taj zakon je istiniti iskaz. Ukoliko se ne potvrđuje, znači to je naša hipoteza o tom zamišljenom zakonu je, znači, nije bila točna. A dok normativni zakoni, znači čovjek može napraviti to da dođe do provedbe normativnog zakona, bilo da se odnosi na zakonsku odredbu ili moralno pravilo. Ali, ili glazbu, da, ili bilo što. Taj zakon je u stvari promjenjiv. Zakoni se, znači ljudski zakoni se mijenjaju. On može biti dobar ili loš, on može biti pravedan ili nepravedan, ali samo... Ali nije trajan. Ali se može nazvati da je istinit ili neistinit samo u nekom metaforičkom smislu. Uh-huh. Da, reci. Ne, ja sam samo htio reći doviđenja. Da, ima li još koja misla? Znači, ja što se zalažem sa ovom svojom glazbom, nije to neko ono zalaganje sad ono. Da, da. Transparenti znači, po ulici. Da se borim za geometrizaciju glazbe i geometrijskih glazbenih mjera kao neki paralelni svijet. To ne mora nikoga se... niko ne mora zbog tog biti previše uzbuđen. A, dobro. Osim nekoliko entuzijasta. Toni, hvala na ovom. Kako bi se reklo, nije zapravo potpuno nezahtjevno predstaviti tako jednu apstraktnu stvar, pogotovo kad pričamo o svijetu glazbe, a nisu možda svi ljudi niti jednako bliski sa jezikom glazbe i tako. U svakom slučaju, hvala na gostovanju i do neke sljedeće prilike ako bude. Doviđenja. Lako je. One, doviđenja. Two, three, four. Tako se brojalo, tako bismo tradicionalno odbrojali početak, ali možemo tako odbrojati početak kraja, kao što je to ovaj trenutak. Ritam prema geometriji logički malo teže dohvatljiv nego ritam po našim ljudskim propisima, bili to i glazbeni propisi. A eto, Anton Blažinović iz prirode samih oblika iščitao je ritam kojeg možemo nazvati ritmom geometrije. Pa poslušaj ga još jednom u nekakvom starom drevnom obliku od prije 15. godina, pa i pogledamo dok se rastajemo uz Laku noć.